čuo sam da ne vole da ih se zove kauboji. Ali vole pobjeđivati. Zaigraj Crobet natjecanje i osvoji 5000 eura bonusa za prvo mjesto i ostale nagrade. Crobet, sve je u igri. Dobar dan, dragi gledatelji Sportskih novosti, dobrodošli u poseban podcast povodom 72. izbora najboljih sportaša godine u izboru Sportskih novosti. Proglašenje će biti u nedjelju. Danas i još tijekom tjedna ćemo imati još jedan podcast gdje ćemo se baviti malo hrvatskim sportom. Zadovoljstvo mi je pozdraviti u našem studiju Franu Žanića, predsjednika Hrvatskog odbojkaškog saveza. Frane, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na poziv, lijep pozdrav svima. I tu je Robert Šola, Robi, uglavni urednik Sportske novosti. Dobar dan, Robi. Prvi put u 2024. u podcastima. Dobar dan i tebi. Eto, svim gledateljima. Prvo će iskoristiti jednu priliku, prvo da malo porazgovaramo, samo sekund spomenemo izbor, eto, stvarno 72 godine. Šta se događa u Hrvatskoj? Šta postoji 72 godine u Hrvatskoj kad se pogleda? Moraš biti ponosan na ovaj izbor. Naravno, taj izbor ne samo da je najstariji, nego što je jako puno sportaša i ljudi iz sporta znalo naglasiti, svi ga smatraju stvarno vrhuncem nekakve godišnje nagrade u Hrvatskoj. U toj izboru u kojem sudjeluju svi sportski novinari i svih redakcija i teško je naći relevantniji i, ajmo reći, i točniji ili pošteniji, jer svatko je potpisan svojim imenom i prezimenom iza odabira sportaša i tu nema prostora za nikakve manipulacije ili bilo što drugo. I samo, eto, prije nego što se okrenemo našem gostu i odbojici i situaciji odbojici, samo najavi gledateljima kada će biti točno proglašenje? U nedjelju 21. prosinca u 18 sati počinje prijenos na drugom programu HRT-a. Da. Frane, ove godine neće biti odbojkašica ni odbojkaša na u izboru, ali vi niste nezadovoljni sigurno godinom. Pa ne, mislim, prije svega da smo imali jednu jako uspješnu godinu, što posebno želim naglasiti po pitanju mlađe dobnih kategorija po ženskoj vertikali, gdje smo sa kadetkinja bili treći u Europi, sa juniorkama peti u svijetu. To je nakon dugo godina velik iskorak. Preko 20 godina. Veliki iskorak u smislu da su cure se... Još Frano bio junior kad smo zove. pozicionirali na karti europske odbojke, gdje smo iza Italije i Turske u toj ženskoj mlađoj dobnoj vertikali treća reprezentacija u Europi, odnosno kao savez, što mislim da je stvarno veliki i uspjeh i jako teško ostvario uspjeh. Pogotovo ako znamo da su tu konkurenciji Poljska i Srbija i Njemačka i Belgija i Nizozemska, da ne nabraja ne samo po budžetima nego i po tradiciji velike odbojkaške sile. Tako da što se toga tiče, to zbilja smo zadovoljni i ponosni i to smo dobro nastavili u 2024. jer odmah na početku godine i sa U18 i U20 smo uvjerljivo osvojili prve turnire kvalifikacijske, odnosno srednje-europsku ligu i plasirali se direktno na europska prvenstva. Dok od seniora također možemo biti jako, jako zadovoljni sa rezultatom ostvarenim na europskom prvenstvu i sa brončanom medaljom u europskoj ligi, sa povratkom na europsku kartu odbojkaške u top 15 reprezentacije u Europi, odnosno nakon 2002. godine mogu reći da u ovom trenutku smo sigurni putnici na svjetsko prvenstvo iduće godine u Japan, što je opet nakon 22 godine prvi put da smo uopće na svjetskoj sceni. Ja se nadam da ćemo to kroz ovo ljeto potvrditi jer smo stvarno jako blizu i sa 2-3 pobjede mislim da ćemo biti sigurni putnici u Japan 2025. Tako da što se toga tiče isto možemo biti itekako zadovoljni, dok ono što mislim da smo jako kiksali, odnosno to definitivno nije bio dobro, to je rezultat ženske reprezentacije na europskom prvenstvu, gdje mogu reći da smo nakon dugi niz godina stvarno imali i dobru grupu i kasnije dobar križ i u nekoj ludoj kombinaciji smo mogli završiti u polufinalu, ne da nismo završili u polufinalu, nego smo imali 6 poraza, što je stvarno loš rezultat i stvarno mislim da je to ono čemu smo se već sad krenuli temeljitije baviti i posvetiti, tako da već u 2024. možemo to ispraviti, a nadam se ove dobre rezultate i nastaviti. Da, mislio sam malo o reprezentacijama kasnije, ali evo kad ste tu krenuli, evo povodom toga ste i smijenili
izbornik, znači nakon Fehata Akbaša došao je i naš stručnjak na čelo reprezentacije. Pa dobro, ne mogu reći da smo ga smijenili, to je bio nekakav, nismo produžili ugovor u smislu jer... Kraj ciklusa. Već nakon prošle godine, nakon svjetskog prvenstva, trener je bio na pola-pola, da li da će ostati, da li neće, s obzirom na obaveze koje imaju Egza Čibašiju. Postoji svjetski prvak klubski s Egza Čibašijem prije 2 mjeseca. Nije se uspio toliko baviti reprezentacijom koliko je on htio zapravo i koliko smo mi htjeli. Znači, nije mu bilo koni Santareliju koji je vodio Koneljano, on vodi znači baš jedan od najvećih klubova svijeta, nije mogao se toliko dobro posvetiti koliko je trebao, pogotovo domaćim igračicama i domaćoj ligi. I u tom kontekstu moja ideja je bila da nađemo nekog trenera koji će biti sigurno iduće 2 godine bez kluba, odnosno koji će raditi neku vrstu monitoringa i biti 12 mjeseci po terenu u Hrvatskoj, a i vani, ali prvenstveno u Hrvatskoj, da vidimo te igračice, da vidimo kako možemo te igračice iz Hrvatske lige nekako šta prije adaptirati u seniorsku reprezentaciju. Tako da je između ostalog kako je kvalitetna osoba i kvalitetan trener Igor Arbutina jedan od velikih plusa njegov je bio što će se 12 mjeseci posvetiti reprezentaciji. Pitanje stranaca u savezu kao izbornika se nameće na ono što me sam htio početi na ovaj podcast, to je da je savez u zadnjih 5-6 godina financijski stabiliziran. Pa je, znači... Bili ste velikim, bila je odbojkaški savez veliki problem. 2017. godine, kad je pokojni predsjednik Baković i direktorica Valentina Biflin, kad su došli u savez i preuzeli savez, taj savez je bio slave slučaj i bili su veliki, veliki dugovi i u početku je to bilo oko 4 miliona, kasnije to i naraslo, bilo je puno otvoreno. Kosto izlaze iz ormara. 4 miliona eura. Kuna. Ali je bilo puno otvorenih sudskih sporova koji su također mogli naraslo neke malo više cifre što su pokojni predsjednik i direktorica uspjeli prvo to konsolidirati, a kasnije iz tog minusa to pretvoriti u plus. Prije svega tu mislim da nekakva vizija koju su njih dvoje započeli, ja 2018. kad sam se priključio njima u tim, nastavio bila je da ne kukamo i da ne govorimo kako nešto ne možemo ili kako smo u problemu, nego da otvorimo neke vidike prema europskim fondovima, prema europskim projektima, prema organizaciji mlađe dobnih natjecanja, međunarodnih natjecanja, seniorskih, gdje puno ljudi nas pita zašto to radimo, da je to nepotrebno. Mislim da je veliki problem što ljudi ne razumije koliki je benefit kad ti organiziraš bilo koje natjecanje europsko u Hrvatskoj. Da li je to pionirsko ili seniorsko, ako znaš radi taj posao, ti ćeš sigurno završiti u kakvom takvom plusu. Da li je taj plus 100 eura, 10.000 eura ili 100.000 eura, to ovisi o tvojoj sposobnosti. Ali po defaultu to je plus. I to je ono na čemu smo mi zapravo i savez izvlačili iz minusa uz veliku pomoć naravno HEP-a, uz veliku pomoć Olimpijskog odbora, uz veliku pomoć vlade Andreja Plenkovića koja je stvarno stala ne samo uz nas kao odbojkaški savez nego uz cijeli hrvatski sport, ali mislim da su to sve neke stvari koje kasnije dolaze ako ti ne pokažeš svoju neku ideju i nekakav entuzijazam za radom. Ja mogu reći da smo mi od 2018. preko 30 samo međunarodnih natjecanja organizirali u Hrvatskoj. Sad računajte da ste nakon svakog izvukli 20-30.000 eura plusa šta znači za financijsku konsolidaciju saveza. Na to smo nadodali sponzore koji su se sami nama priključivali, ne toliko u novcu koliko u nekakvim reciprocitetima, u nekakvim drugim stvarima što nije novac, ali na kraju kad podvučeš opet ne moraš platiti. Tako da smo napravili neku viziju i mislim da smo sad na jednoj čistoj pozitivi, odnosno u svaku godinu završimo nekako plusu, ali taj plus kao i što smo ove godine na kraju godine vidjeli da ćemo završiti nešto u plusu, podijelili smo novce za županijskim savezima da im se pomogne u radu, kupili smo opreme manjim klubovima, u odbojku na Pijesku smo uložili, tako da sve to što ostane opet vraćamo nazad. I mislim da ćemo kroz iduće godinu, 2 dana je nekakav cilj da nađemo nekakve
zlatne, srebrne i brončane sponzore, tako da bi, da bi otišli u daljno ulaganje, da bi eventualno dobili generalnog sponzora lige, da bi dobili generalnog sponzora mlađih dobnih kategorija, da bi to sve eventualno danas sutra mogli ulagati u našu infrastrukturu i u akademiju trenersku, što mislim da su nekakva dva osnovna cilja za upgrade saveza. Robi, ja kad slušam, kao science fiction mi zvuči. Da, za hrvatske pojmove. Za hrvatske pojmove neću ulaziti sad toliko, nisam ni dovoljno duboko u odbojci, ani u financijama, ali ono što mogu primijetiti je sljedeće. Dakle, mi smo kao Hrvatska imali velike uspjehe tamo 97. 8. sa ženskom odbojkaškom reprezentacijom, u kojoj, nemojmo zaboraviti, su bile tri Ruskinje. I naturalizirane Ruskinje, da. Imali smo i Barbaru Jelić, danas Ružić, ali pola ekipe na terenu su bile Ruskinje. Da. I to je bilo neko zlatno doba hrvatske odbojke, dva europska srebra reprezentativna, naslovi Dubrovnika, ne znam, Mladost uzela. Mladost je Buška bila treća u Europi i Mladost ženska prije Dubrovnika prvak Europe. Prije Dubrovnika prvak Europe, dakle. I onda, nakon što su te Ruskinje sišle sa scene, je krenuo dosta strmoglavi pad hrvatske odbojke. I taj pad se nije dogodio samo u reprezentacijama, nego smo imali i dosta strmoglavi pad u klubovima. Da. Praktički je odbojka u Hrvatskoj bila na izdisaju. Plus svi ti problemi koji su bili vezani u savez, ne samo financijski, nego godinama su tu bili nekakvi lobi, poluratovi, nejasne onako situacije. Jel? I odjednom, za mene kao nekog ko, ja imam dosta prijatelja u odbojci i kao mlad novinar sam pratio odbojku, bio na tim europskim prvenstvima na kojima smo uzimali medalje. Ja sam mislio da odbojka u Hrvatskoj, kad je u pitanju ozbiljna razina, ono, skoro u nemogućoj misiji oživljavanja. Jer, kad evo ti. Da, jer je konkurencija u svijetu je strahovita. Znamo da je odbojkaški savez najbrojniji ili bar među dva, tri najbrojnije u svijetu, da posebno u ženskom svijetu odbojke da cure strahovito, hrle na odbojku. Dalje, u odbojku su ušli i ogromni novci, ne samo po pitanju plaća igrača i budžeta klubova, nego je i tehnologija uzela jako puno toga pod svoje. Na odbojkaškim utakmicama ovi ozbiljni klubovi imaju po nekoliko ljudi sa laptopima, jel, koji skeniraju sve. Ono, bolje od magnetske rezonance, sve živo i neživo. I sad to gledam, kod nas neimaština, stropoštali se rezultati, treneri nam otišli, ulaganja tehnološka, inače u državi nam nisu na nekoj razini, kamoli u odbojci. I misliš si, ono, tu nema nade. Jel? Ali, evo, 2024. Možemo reći da je odbojka u Hrvatskoj, pa usudit ću se reći, na zdravim nogama. I da postoje temelji da to danas sutra bude još bolje, iako je i sad dobro. Imamo cure sad malo kiksale, ok, ali prije tog su imale dobrih nastupa. Igrali su svjetsku ligu, ostalo ove godine, tako, bez obzira muški, na ispadanje. Muški to je su se nakon dugo vremena pojavili na velikoj sceni. Imamo nekoliko klubova koji po meni rade dosta kvalitetno u okolnostima u kojima jesmo. Fali nam naravno jedan klub u muškoj i ženskoj konkurenciji koji bi bio ono što je, ne znam, Zagreb u rukometu, da igra Ligu prvaka, da bude nositelj kvalitete, ali nekako imam dojam da će i do toga doći. Da odbojka stvarno kroči ka ono, jednim dobrim smjerom i za mene vrlo iznenađujućim, s obzirom na ovu svu povijest o kojoj sam pričao, a s druge strane opet ne može tu biti slučaja, jer previše toga
ide, znači, od oporavka klubova, dobrog rada saveza, puno natjecanja. Slažem se, mislim da su ta natjecanja vrlo bitna i za popularizaciju, i za učenje, evo, i za financijsku, i za upoznavanje. Evo, čuli smo i za financije, tako da i gospodinu Žaniću i suradnicima u savezu, ali isto tako i ljudima koji rade u tih nekoliko klubova, mogu samo čestitati i poželjeti im da tako nastave i sljedeće godine. Ja ću se vratiti malo na ove natjecanja. Rekli ste kao financijski donosi. Kako to da je Hrvatska dobije puno toga? Evo, ovo je već treći put, ove godine ćemo treći put uzastopno imati finale Evropske lige, Final Four Evropske lige. Jel se i drugi javljaju ili ste vi previše sposobni? Prije svega zahvalio bih se gospodinu Šoli na i lijepim riječima i stvarno detaljno analizi kroz povijest. A ono što bi stvarno, ovo pitanje koje ste vi postavili je, javljaju se svi i svi žele, ali smo mi uz to kako smo radili na odnosima unutar našeg saveza u Hrvatskoj, ja mogu reći da smo mi jedno 200-220 dana godišnje na putu. Lobiramo i dogovaramo i pričamo i gledamo i dobro učimo. To radimo, da ne radimo dobro, ne bi se vraćali. I učimo. Tako da je rezultat toga, prije svega mislim da smo, što ste vi rekli, dobro radimo, to uspijemo nekako sa svima pronaći zajednički nekakav interes da to bude u Hrvatskoj, da svi podrže ideju o organizaciji u Hrvatskoj. A ono što bi ovim putem spomenuo, što je isto vrlo važno, mi od prije dvije godine imamo i predsjednicu Srednje Europske federacije MEVZE, gospođu Biflin, gdje sam ja ovaj sportski direktor isto, gdje imamo tu, ajmo reći, neku kontrolu na 8-9 država iz regije, što nije mal zamah. Lijepi lobby. Eurovizija. Da, tako je. Gdje imamo sad situaciju da imamo kandidata za predsjednika Europske federacije, gospodina Roka Sikirića, gdje opet iza nas ima jednu 22 zemlje koje su suportaju kandidature, a treba 28 glasova da on postane. Tako da nekakav ti međunarodni odnosi su također vrlo, vrlo važni i bitni i mislim da smo tu uspjeli, da je to isto jedan mali dio uspješnosti saveza, jer ne možemo mi u današnje vrijeme, pogotovo u to vrijeme tehnologije, izmisliti nešto wow i reći sad ćemo mi nešto stvoriti. Dovoljno je otići u Tursku, Belgiju, Poljsku, Njemačku, Italiju, prije svega Francusku, Mađarsku, Srbiju i od svakog uzeti. Ok, nije realno da mi radimo što rade Talijani, ali naš njihov segment koji nam odgovara, pa naći u Belgiji neki segment koji nam odgovara, pa sa Turcima napravi neku izmjenu oko priprema, zajedno se pripremati, pa vidi te njihove ta četiri centra koje oni imaju, kako funkcioniraju. I od svakog malo uzeti, napraviti neku konekciju i network sa tim ljudima, i automatski dođeš u situaciju kad je nešto na vagi između tebe i, ne znam, Češke ili tebe i Njemačke, koja organizira danas pa 10 godina ništa. Svi žele nekakav kontinuitet, svi žele dolaziti u poznato, svi žele doći. Recimo ove godine taj Final Four Zlatne lige, treći put zaredom, svi su ga htjeli, sve reprezentacije su ga htjele, a niko nije imao hrabrost reći ja hoću, a nije imao hrabrost reći samo zato što ti, da bi to dobio, u startu moraš platiti 100.000 eura. Ali kad ti izračunaš, ako nemaš Final Foura, moraš putovati dva puta za polufinale. Da. Za finale ili za treće mjesto. Moraš se prvo plasirati. Pa onda kad se plasiraš, moraš putovati. Ti si već na 60-70.000 eura troška avionskih karata i smještaja. Znači, to ti je start. Da. Ovdje znaš da ti je start 100, ali pokušaš naći nekog sponzora, pokušaš naći neku donaciju kroz Staraflex, kroz neke reklame od FIVB-a, CEVA, ovom tamo. Frane, možda ja ne bi otkrivao baš sve, gledat će ovi izvani. ali otvoreno kažem, ti si odmah u poziciji, što ste vi rekli, ti se već plasirao. Znači, iduću godinu nisi ispao. Da. Eto, već si u
u pozitivnoj, u pozitivi. A onda ove sve benefite koje imamo. Tako da smo uspjeli te neke međunarodne odnose isto se dobro pozicionirati. Nije lako jer svi isto žele nešto, ali mislim da smo, da smo tu jako, jako dobri i ima nas svugdje u svakoj komisiji, u svakom nekakvom, na svakom stolu što je pokojni predsjednik Baković rekao, ono najvažnije je da si za stolom gdje se dijeli, pa ćeš i ti dobiti. Mrvice. Ali vi ste, nisam upoznat sa drugim savezima, ali vi ste jedan saveza koji sudjeluju u europskim projektima. Projektima koji su dosta zahtjevni, ja mu tako reći. Pa je, na inicijativu i na ideju naše direktorice Valentine, mi smo 2018. Doslovno u dva dana se odlučili da prijavimo Erasmus Plus sport projekt međunarodnog strateškog planiranja rada saveza, gdje smo zajedno sa Italijom, Poljskom, Slovenijom, Austrijom, Islandom i sa tri fakulteta napravili jedan projekt koji smo mi bili nositelji, gdje smo išli good i bad governments u sportu. Na strani good governmentsa, dobrih principa, je bila Italija i Poljska za dvoransku odbojku, odnosno Austrija za odbojku na pijesku. A na primjeru lošeg funkcioniranja rada u savezima smo bili mi, Island i Slovenija. Napravili smo analizu stanja, napravili smo u drugoj fazi nekakvi prijedlog kako će se to stanje poboljšati. U trećoj fazi smo napravili kako to što smo mi zamislili i provesti. Povukli smo te godine oko 400.000 eura iz tog projekta. Taj projekt je trajao 2 godine. Odradili smo ga na izvanrednoj razini i na nivou. Mogu reći da smo prije mjesec dana imali reviziju tog europskog projekta gdje smo dobili sve green lightsove, da je znači apsolutno sve bilo onako kako je propisano i po propozicijama napravljeno. Paralelno s tim, ono što sam rekao, pojavlja se taj network sa drugim savezima, iz drugih sportova, sa drugim federacijama i od tada svaku godinu smo u nekom projektu dar nositelj ili partneri, ali lani smo u jednom trenutku bili na 6 projekata u partnerstvu, što onaj koji se bavi s time zna šta to znači, koliko je to. Ove godine smo u 3. Sad pripremamo jedan novi veliki projekt za iduću godinu, za 3. mjesec koji ćemo prijaviti, gdje bi bili opet nositelji. Imamo još u predpripremi jedan isto gdje bi bili partneri. Robi, jesi čuo ovo ikad kod saveza sportskih u Hrvatskoj? Pa, nadam se da ovo nije izolirani slučaj. Ne znam. Mislim da bi, s moje perspektive, ovo što ja čujem, imali smo seriju podcasta ovdje povezani sa Hrvatskim olimpijskim odborom, gdje smo pričali o manjim sportu, ja ne volim tako zvati, ali uvijek je kukanje, a ovdje nalazim neke rješenje. Ne, ali ajmo sad malo na teren. Da. Možemo li imati klub za Ligu prvaka? Pa ja prije svega mislim da mi, što se tiče infrastrukture i talenta, imamo klub za Ligu prvaka i da je to Zagrebačka Mladost po svim parametrima koje taj klub ima. I mislim da kroz godinu, 2 dana mi moramo imati klub u Ligi prvaka, jer to će biti... Koliko to financijski više koji? Jer Mladost ima sve uvjete, ali nema novca dovoljno. Ja stvarno o financijama, evo kažem, i o radu i drugih saveza i klubova stvarno ni ne volim i ne želim pričati, jer stvarno ne volim što se kaže nekom ulaziti u kuću i govori sad ti trebaš ovako ili televizija, ti treba bila drugom. To stvarno odmah se od toga odgradi, jer mislim da je to, ne bi volio da meni neko pametuje, pa ne bi ni ja nekome tija ko nije unutra. Ali kad pogledam realnu sliku, to je da Mladost ima 24 sata dvoranu na dispoziciji, da ima kakav takav suport od grada kroz trenere, gdje su ti treneri na plaći, da ima opet mogućnost da većina tih djevojčica i dječaka dolaze u Zagreb slučajno na školovanje, ili svima je Zagreb. Zagreb. Tako da ta nekakva 3 osnovna cilja su u startu u prednosti nad jednim Kaštelima, Murson ili Varaždin ili neki. Znači, to je zadovoljeno. E sad, šta treba dodatno napraviti u tom nekakvom međukoraku? Ja mislim da
To košta između 500 tisuća i milijun eura na ovo postojeće. Ali tih 500 tisuća eura ili milijun eura ne mora biti u novcu i to se tu može puno toga kompenzirati. To je moje viđenje. Znači, ok, ti želiš, ne znam, sada nekog igrača koji tebi financijski nije prihvatljiv, ali imaš, ne znam, jednog ili dva talenta kod sebe koja možeš dati nekom Koneljanu, nekom Monci, nekome Fenerbahčeu i reći, ok, evo on, za 2 godine će, ne znam, Karla Antunović biti igrač Monce, a sa nam te 2 godine vi dajte svog 3. primača, 4. primača ili 2. korektora koji će se razvijati u mladosti. Mladost će plaćati certifikat, plati stan, hranu i to, a što se tiče plaće, neka bude na teret Monci. Što recimo... Ima dao, toga u Evropi. Ima, pa evo recimo Monca je dovela tu najbolju mladu srednju blokericu iz Srbije, Kurtagić. Potpisali su nju ugovor na 5 godina. I ona tamo ne može ove godine igrati, odnosno može biti 3. i 4. bloker. Da. Poslali su je na posudbu u Nantes. Ona u Nantesu igra francusku ligu koja je jako dobra, igra ligu prvaka ili CEP kup gdje Nantes igra. Igra stalno, jer kad ti dolaziš sa pozicije Monce ili nekog velikog kluba i kažeš Nantes, ok, ja ću ti dat toga, ali taj mora igrat, a ja ću ga plaćat. Onda mora igrat. Onda mora igrat. Znači, i u tom modelu se može ta razlika između od 500 plus 1000 eura pokušati kompenzirati. To je recimo jedan model koji neki europski klubovi rade i u muškoj i u ženskoj kategoriji. Tako da mislim da da je jedino ono što drugi, zato ističe mladost, jer mladost ima dvoranu. Kad ti imaš 24 sata dnevno dvoranu, to je... To ti je već puno novaca. Iako je vani to standard. To je naravno, vani je to standard, ali to ti je već puno novaca. U startu si ti u prednosti. Yes. Mursa radi dobro što se tiče muškaraca, ali njima je tih 500 ili milijon, nije 500 ili milijon, njima je to 1,5 milijuna. Jer oni u startu nemaju trenera toliko na plaći, nemaju svoju dvoranu. Znači, Kaštela, nisu u Zagrebu, da. Kaštela iz kojih ja dolazim, je odbojkaški grad, je sve, ali to je isto 1,5 milijuna do 2, jer realno. A imamo tu Dinamo koji dobro radi ženski, imamo Karlova ženski koji dobro radi, koji stvarno su napravili u zadnje 2-3 godine boom. Da. Muški Varaždin koji je napravio isto veliki iskorak. Sad smo našli novog generalnog sponzora koji je dao ozbiljne novce za hrvatske prilike. Tako da je Varaždin Centrometal, ću reći mali klub, ali stabilan klub koji nikad neće biti možda prvak, ali će uvijek biti među 3 ili 4 u ligi i uvijek će mladosti biti teško doći tamo jer je sigurno da će dobiti. Tako da sad u muškoj ligi imamo tu jedno 4-5 kluba koji su interesantni. Opet kažem, mladost i Mursa su korak ispred. A kod žena mislim da je realno da uz mladost Kaštela i Dinamo budu tu pretendenti da im žele otkinut taj nekakav tron, ali mišljenja sam da kroz 2 godine mi moramo naći model da imamo klub u Ligi prvaka. To bi bilo samo nadogradnje na ovo sve što je dobro. I to je jedan preduvjet za ići korak dalje. Da. Jer onda kad imaš jak klub, imaju ti mlade igračice gdje stasat na pravi način. Jer to je, i to je, a i imaš u pregovorima mogućnost kad ti neka igračica ode želi otići sa 20-22 godine da kažeš ok, di ideš? Mislim, zašto ideš? Imaš ovdje klub koji ti je u Ligi prvaka, koji ti daje u startu 6 utakmica Lige prvaka. Da. Plus 6 utakmica ili 10 mevze, ti si već na 10 ili 16, od 10 do 16 kvalitetnih utakmica. Da. Šta sad recimo kroz Hrvatsku ligu nije slučaj, ne imaš 3 ili 4. Da, da. Znači uz te 3 ili 4 i ovih 16 to je 20. To je, znači si u nekom skroz drukčijem mentalnom ritmu i ko sportaš imaš drukčiju tenziju za igrat i za napredovanje. Ove iznosi smo pričali o muškoj i ženskoj odbojci ili sve jedno? Pa sa tim iznosima, u muškoj odbojci je to malo skuplje. Eto, to sam htio pitati. U ženskoj, kolika je razlika? Pa razlika je jedno 30%. Ja bih se usudio reći da u muškoj odbojci je teže 30%, da je sve teže za 30% nego u ženskoj. A spominjali smo i, evo, mladost kao jedan, ja mislim da je to stvarno, jedan jedini klub u Hrvatskoj koji ima dvoranu cijelu za sebe za 26 sata, ali zanimljivo je da se
da Hrvatski odbojkaški savez svoj nacionalni dom želi graditi u Bibinju, u Bibinjama? Pa, mislim, ta ideja je započela da je pokojni predsjednik Baković to htio napraviti u Velikoj Gorici, gdje je bilo pokrenuto vešto da bude u Velikoj Gorici i u nekim koracima je to već krenulo se i planirati. Međutim, došlo je tu do zastoja malog, došlo je tamo do nekih administrativnih problema u koje ja stvarno ne bi ulazio i ne znam zašto se dogodilo, je to bilo između pokojnog Bakovića i gospodina Barišića, tadašnjeg gradonačelnika. Nakon toga je to ostalo i prije dvije godine se pojavila ideja sa gradom Zadrom, odnosno Zadarskom županijom, da idemo to raditi u Zadarsku županiju. Bila je ideja da to bude negdje u Zadru, da to bude negdje okolina Zadra, međutim kako općina Bibinje je naš jedan od partnera organizaciji natjecanja i nema nijedan hotela, ima puno prostora u samoj općini. Blizu je aerodroma, 5 minuta je lokacija. Mi smo se odlučili da krenemo u tom smjeru i da pokušamo napraviti neki nacionalni multifunkcionalni centar, prije svega da bude odbojkaški centar, ali da ga koriste i drugi. Zadnjih godinu dana smo se stvarno oko toga intenzivirali i dosta pokrenuli, tako da smo sad u nekoj fazi rješavanja administracije što se tiče svih stvari koje su nam potrebne da bi to zaživjelo. To je jedna faza. Druga faza je rješavanje pokrivanje investicije. Na koji način ćemo zatvoriti sve to, jer to je jako skupa i ozbiljna priča. Europski projekti. Pa nije tako da tu ćemo morati ostati suhi što se tiče europskih projekata, ali imamo neke ideje sa investitorima, imamo neke ideje sa javno-privatnom partnerstvom. Javnim privatnim. Siguran sam da ćemo naći model, ne sutra, naravno, ali da ćemo, ali kad izađemo s modelom, želimo da taj model bude provediv. Znači, ne da kažemo, idemo graditi nešto pa za šest mjeseci, a kako ćemo? A šta bi bilo u tom? Bilo bi, znači, dvorana sa 3 terena odbojkaška, dvorana za odbojku na pijesku sa 2 terena i dvoranica za sjedeću odbojku, bazen, fitness, dijagnostički centar i hotela. S time da bi ta dvorana koja bi bila za odbojku bila polivalentna i mogli bi se održavati svi sportovi što se tiče loptačkih. Ta dvorana za sljedeću odbojku bi bila polivalentna da se mogu održavati svi borilački sportovi. A teren odbojke na pijesku bi zadovoljili kriterije nogometa na pijesku i rukometa na pijesku. Tako da bi sve mogli zavrtiti u jednu priču. Zvuči kao dobro. A mislim, ti nacionalni centri su nešto što je Francuska, mislim, pokrenula prije više od 20 godina. Na to bi su narasli njihov sport. Da, dobro. Veliki sportovi nemaju taj problem. Svi imaju u svom gradu ogromne ove kampove i šta god. Ali ovi manji, ajmo reći uvjetno, manji sportovi u kojima nema toliko novca, tu su radili te nacionalne kampove po nekoliko u državi i to se pokazalo kao daleko najbolje rješenje. Tako da ovo isto što gospodin Žanić priča je nužna potreba Hrvatske. Mislim da bi takve dvorane trebali imati na barem 6, 7, 8 lokacija u Hrvatskoj. I drugo što je vrlo bitno je da se one naprave ekonomski samodržive ili skoro samodržive, što je ovdje slučaj. A tu će hotel vjerojatno igrati ulogu koji će biti komercijalna osnovna? Pa ne, automatski ti kad imaš takav hotel, mi smo radili već analizu i s kolegama iz Horvat Consultinga, imaš već jednu trećinu ili skoro 2/3 budžeta. Imaš zatvoreno budžeta putem pripreme odbojkaške reprezentacije sa svojim partnerima izvan i organizacije međunarodnih natjecanja. Plus, tu će ti doći drugi sportovi. Da. Znači, tebi će ostati samo ljeto koje ćeš sam po sebi napuniti iz defaulta. Jer šta je problem većine hoteljera i većine sportskih takvih objekata? Pred i pod sezona. A ti to jedino imaš puno.
Znači, ne trebaš biti neki stručnjak da od 1.6. do 1.9. napuniš sa turistima. Ako radiš kako treba, mislim. Naravno. To smo i pričali nekog puta u podcastima kako Hrvatska treba malo ulagati više u sportski turizam jer imamo vrhunske uvjete, a hotele imamo koji su zimi prazni. Mislim, iskreno, teško je shvatiti da mi ne možemo postati mala Antalija ili i zašto ne možemo postati mala Antalija. Ja stvarno... To niko ne može shvatiti. Znači, to je baš to meni ko sportaš ili ko sportsko djelatniku nije jasno. Znači, da imaš Istru, da imaš Dalmaciju i da ti ne možeš tu dovesti na pripreme možda ne prvi ešalon, ali zašto ne i prvi ešalon europskog i svjetskog sporta. Znači, mi smo ovo što su nogometaši napravili, ovo što rukomet radi, što vaterpolo radi, što... Mi smo svugdje svima izazov. Znači, svak će ti doći, reći, evo, hoćeš odigrati prijateljsku utakmicu protiv bilo koje loptačke reprezentacije yes. Hrvatske, košarke, nogomet, odbojke. Koga god u Europi pita, svak će ti reći da dođu. To će mu biti prvi odgovor. Ako ti on dođe već na tu utakmicu, pa onda će ti doći 5 dana prije na pripremu odraditi i ostati 4 dana poslije još na pripremu. Znači, već si ubio 2 tjedna za jedan ili dva ozbiljna događaja. Mislim, sad ću uzeti primjer košarke. Hrvatska, Italija, u bilo kojem gradu u Hrvatskoj će svak doći gledati. Rukomet, svak će doći gledati. Mislim, samo treba naći model kako te ljude dati na uvjete da dođu prije i da ostanu poslije. Napravi terene i dvorane, osmisliti dobro. Mislim, imamo Antaliju, Antalija je to napravila. Mislim, mi smo bili prvi put u Antaliji 2018. u tom Gloria Resortu. Znači, to radi, to je puno. Ja sam bio za Novu godinu i bio sam u 8. mjesecu. Uvijek. Razlike nema. Sad, prošle godine u 12. mjesecu je bilo svjetsko klubsko prvenstvo u odbojci za žene, opet smo bili dole. Opet je full. Ali full. 365 dana full, samo sa sportašima i sportskim ekipama. Ali da, u nas nema, imate hotele, imate to, ali nema sportske infrastrukture. Evo, ja sam rodom iz Dubrovnika, u Dubrovniku nema nogometnog terena, nema dvorane koja je na sramotnoj stadiju. I taj bazen da nije ovo evropsko prvenstvo se dogodilo u dva grada, Dubrovnik nikada ne bi mogao biti domaćin vaterpolskog prvenstva. Što je... Pa ja mislim da ovo koliko se sad počelo odvajati novaca za infrastrukturu i samim time da je u ministarstvu došao i državni tajnik zadužen za infrastrukturu i da je odličan početak da nešto pokrenemo. Vraća se sad šta je bilo je glupo, ali isto tako ne iskoristi priliku da bude bolje sutra u dvorana u Dubrovniku. Mora biti, znači nije pitanje. Pa mi pogledamo Split, ni Split nema dvorana. Ne, Split. Znači sad kad je Spaladium otišao u stečaj, Split je out. Zašto? Mislim, neko mora dati odgovor na to zašto je to tako. I odmah argument dalje da to ne može biti tako. Prije nego što se vratimo onda malo na ovo izbor sportaša, ja bih vas samo jedno globalno pitanje o globalnoj popularnosti odbojke koja je, ako ja bih rekao, možda među ženama i najpopularniji možda među djevojkama na svijetu. Evo ove godine bi trebala krenuti, zapravo sljedeće godine bi trebala krenuti, 2025. u Americi profesionalna odbojkaška liga koja je uložila, prikupila ogromne iznos novca i gdje su uložili neki sportaši poput Kevina Duranta i Lindsey Vonn svoj novac. Pa me zanima vaš komentar, hoće li to još, koliko će još to dignuti odbojku? Ako se ne vara 2025. Hoće li je dignuti? Ta liga će krenuti navodno 2025. gdje je puno ovih od Duranta, Lindsey Vonn, puno ljudi uložilo svoje novce u to. Mislim, oko 50 miliona dolara su oko prilike skupilo. Mislim, 84 na kraju miliona se skupilo za to. Ja sam generalno smatram da ta liga je jako potrebna i mišljenja sam da će se otvoriti još jedno tržište. Sami znamo koliko je to američko tržište. Međutim, mislim i veliki sam pobornik toga da igrači tamo premladi ne smiju odlaziti, nego nikako ne smiju odlaziti. Na sveučilište, jer to ne može donijeti ništa dobro ni njima, ni odbojci. Jer bilo koji igrač, stranac, pričam o strancu, koji dođe iz Europe na sveučilište, nema šanse da će sutra igrati tu američku ligu. A ta američka liga je, ideja te američke lige da bude kao NBA, show, biznis. Ok, ako će biti show i biznis,
podržavam, zato jer će oni dati 1 milijun eura i dovesti za 1 milijun eura pravog igrača ili 2 milijuna eura, dovesti pravog igrača, oni će imati kvalitet, tamo će igrati najbolji. Ali nije poanta samo da radimo sve da imamo, tamo će biti 16 kluba, da imamo 320 najboljih igrača. Mi moramo raditi na tome da imamo od 321. do 100.000 igrača srednju kvalitetu, dobru, za odbojku. Tako da ideju kao ideju sigurno podržavani da, ali način kako će se ta ideja, kako je zamišljeno da se ta ideja popunjava i dovede do nekog vrhunca, nisam pobornik. Tako da mislim da će tu puno velikih igrača trenutno koji su u Europi neće tamo rado odlaziti, jer upravo zato što će ti srednji igrači neće biti dovoljno spremni da daju njemu dodatnu vrijednost. Ne, da, treba će godine i godine. I treba će godine, to... godine i godine za to zaživi. Tako da mislim da u idućih od 2025. do 2030. ta liga neće biti ni približno jaka kao jedna Poljska, Turska, Italija ili Rusija. Ali ako se ide u varijantu da to jednog dana bude stvarno najbolje od najboljeg, treba će se uložiti još malo više novaca od ovih 84 koliko su oni planirali za prvu godinu, to je sigurno. I treba će puno bolje razmišljati kako će te koleđ igrače pripremiti da nastupaju. Jer ovo nije način sad recimo iz Hrvatske ode godišnje 10-12 igračica u te koleđe, ode i ona najbolja i ona najlošija, sve jedno dođe do koleđa. Ovu najbolju nama upropaste, a ovu najlošiju ne dignu. Znači, benefit je nula. Da, ali dosta odbojkašica je naših i bilo u Americi. Ja vam kažem, osim Mije Jerkovi... Dobro, idu zato što je vrlo privlačno... Osim Mije Jerkovi, Mire Topić, niko se nije od tamo vratio da je mogu igrati evropsku odbojku. Eto, na pravoj razine. Zanimljivo. Znači, jedina je Mija i Mira, kad su se vratili iz Amerike, mogli otići u Fenerbahče, u Raločku, u Šverin, u top klubove. Ostali su sve bile ili srednji, ili ispod prosječni nivo kvalitete liga koje, s obzirom na ono da gdje su bile, kad su odlazile. Kad su odlazile, da. Prije nego što dođe, sjetio sam se još jednog pitanja, kad se spomenuo malo prije odbojkašice Mladosti, izgubile su ove godine nakon koliko? 62 utakmice u nizu? Izgubile su od Dinama nakon 62 utakmice u nizu, da. Da, to je ovako zanimljiva dominacija. To je ozbiljna dominacija. To je dominacija koja je vrlo, vrlo, vrlo i respektabilna, a i nije lako održiva, bez ozbiljno koje nivo natjecanja pričale. Da, plus Mlado svake godine promijeni bar 3-4 igračice, ja mislim, u šestorci. Pa je, to je primjer. Znači, svake godine iz Mladosti ti odu 3-4 igračice koje su godinu prije možda da pokucale na nekakav ozbiljni nivo odbojkaški. I to je to. Da. Ja ću se sad iskoristiti zadnje minute. Ima puno tema i stvarno zanimljivo je slušati ove sve stvari. Ono što nismo naglasili da je gospodin Žanić vjerojatno sigurno najmlađi predsjednik nekog sportskog saveza. I vidi se, osjeti se ta energija. Da, da, pa teško je naći nekog komu je baš blizu pogodio. Nećemo odbojci, malo ćemo Robijeve i moje glasove, ali ja nisam siguran da se sjećam što sam točno glasao, ali sjećam se, pa ću vas pitati, evo, da ste vi bili u žiriju, koga biste vi izabrali za u ovom našem izboru. Evo, krenut ćemo od sportašica. Bile su nominirane Barbara Matić, Ema Mečić, paraplivačica, Sandra Perković, Lena Stojković i Rija Bojković. Pa sigurno da svaki Lena sportaš... Stojković ima zlato sa svjetskog, a Barbara Matić evropsko i svjetsko u broncu. Da. Svaki rezultat tih cura koji su tu i pa da, dečki ne treba, ne treba, kapa uopće, do poda, respekt. Ovo, ali definitivno mislim da iduću godinu, da za prošlu godinu bi dao glas Barbari Matić. Bez ikakve, kažem, svaka čast svima, ali cura je i na svjetskom i na evropskom je da bila u medaljama, u tako da... Da. Sportaši su Giovanni Crnogorac, znači streljaštvo, Ivan Dodik tenis, Enes Garibović karate, Marko Golubić tekvando, Dino Sinovčić paraplivanje i Tin Srbić gimnastičar. Pa tu bi se definitivno za Tina odlučio, jer mislim da je Tin
u prošle godinama, u prošle godine napravio vrhunski rezultat, a godinama je u samom vrhu, svi znamo šta je, da je gimnastika jedan od bazičnih sportova i mislim da je, da je tim nakon svih svojih rezultata u prošlosti i ove godine stvarno zaslužio da, da, da bude najbolji sportaš Hrvatske. Što se tiče ekipa, tu nemamo odbojkašku reprezentaciju, rekli smo da smo podbacili, ali imamo karate reprezentaciju, kuglačku reprezentaciju, samostrelsku reprezentaciju, para stoleteljski par Helene Dretar Karić i Anđele Mužnić Vincetić, te dva boćarska para, Rija Vojković i Karolina Bajrić, te Karolina Bajrić i Nikol Belasić. Karate. Karate. Ove su osvojile dosta medalja. Da, karate bez... Jel, hoćemo čitati momčad ili da odmah kažemo nogometaši? Nogometaši, mislim, stvarno ovaj... Ja mislim, to, to... mislim, moramo pročitati karate reprezentacija, samostranska reprezentacija, streljačka reprezentacija i legendarni već braća Sinković, ali nogometaši su nogometaši. Pa mislim, braću Sinković, ovaj, njima stvarno isto kapa do poda, oni bi trebali imati neku svoju kategoriju. Za oni bi stvarno morali imati svoju kategoriju. Što su napravili, jer oni svake godine mogu dobiti sve nagrade, ali mislim da nogometaši ovaj, definitivno ovaj, su broj jedan u prošle godine. Da, to je ono što smo pričali, kako iskoristiti popularnost sportaša, tu trebamo iskoristiti maksimalno i za druge sportove. Gospodine Žanić, hvala vam puno na gostovanju u našem podcastu povodom 72. izbora najboljih sportaša, godinu izbora sportske novosti. Nadam se da ćemo se vidjeti opet u nekom od sljedećih naših podcasta i želim vam puno sreće u radu Hrvatskog odbojkaškog saveza. Robi, mi se vidimo u drugom od naših, ovotivnom podcastu. Dragi gledatelji, eto, gledajte nas i za nekoliko dana ponovo. Sam da ne vole da ih se zove kauboji. Ali vole pobjeđivati. Zaigraj Crobet natjecanje i osvoji 5000 € bonusa za prvo mjesto i ostale nagrade. Crobet, sve je u igri.